Još jedna etapa u obrazovanju ovih mladih ljudi je gotova. Učenje i trud nagrađeni su diplomama. Na promociji na Osječkom fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija bilo je gotovo 400 studenata, nešto više od uobičajenog broja jer je pandemija sve usporila. A zbog epidemioloških mjera roditelji su sve pratili na videozidu u dvorištu. Studenti koji su završili preddiplomski sveučilišni studij računarstva podijelili su s nama svoja iskustva i planove. Bilo je dobro. Bilo je nekad teško, nekad lagano. Bitno da smo svi međusobno pomagali i eto. Zašto ste baš odabrali ovaj fakultet? Pa išla sam u matematičku pa sam već išla u tom smjeru i svidjelo mi se. Planovi? Pa prvo diplomski pa ćemo vidjeti dalje. Planovi su nastavak studiranja, znači diplomski studij i ovaj fakultet se naučio neke vještine koje će nam stvarno trebati za budućnost. Bilo lijepo studirati? Pa je, je. Lijepe uspomene. Nastavljam sa diplomskim studijem, počeo sam se već i raditi u struci polako i nismo još gotovi. Imamo još puno za raditi, za naučiti i idemo dalje. Kako je studirati ovdje? Pa, bilo je poprilično zahtjevno, ali eto, uspješno. I rekao bi da je isplativo, izrazito isplativo. Da je isplativo potvrđuje i dekan Drago Žagar. S diplomom Ferita, pa čak i prije, mnogi relativno brzo dođu do zaposlenja u struci. Većina njih radi već za vrijeme studija, dakle većina njih prima stipendije. Danas većina studenata dakle, prima stipendije na četvrtoj, neki čak i na trećoj godini studija, dakle sve više se spušta dolje u biti ta granica. I radili smo nekako istraživanje, svi studenti na zadnjoj godini studija na računarstvu su već zaposleni praktično. Fakultet godišnje upisuje 400 studenata, a u budućnosti planiraju povećati taj broj. Zato je potrebno više mjesta što će dobiti u novoj zgradi, znanstveno-istraživačkom centru Zicer koji će se graditi na kampusu. Sada je u fazi dakle, izrade projektno-tehničke dokumentacije za gradnju, dakle do građevinske dozvole, do kraja sljedeće godine vjerujem da ćemo imati sve potrebne dokumente kako bi mogli aplicirati na fondove i vjerujem da već u nekih 4, 5, 6 godina da bi se taj projekt mogao realizirati, to će doista biti respektabilna institucija koja će pored dakle, obrazovnog dijela imati istraživački dio, imati start-upe gdje ćemo moći dakle, našim studentima omogućiti da se povežu s poslodavcima i da pokrenu vlastiti posao. Trenutačno najtraženiji smjerovi na Feritu su u području računarstva, elektrotehnike, automobilskog računarstva i komunikacija, što su i zanimanja budućnosti.